Zagrebu nastavljamo s programom praćenja prvoga dana 16. memorijala Mladena Ramljaka. Nakon ceremonije otvaranja i susreta Reala i Eintrachta, vrijeme je za i premijeru Dinama na ovogodišnjem izdanju. Dinamo jasno stalni sudionik 12-terostruki pobjednik turnira danas protiv Zagłębia iz Lubina, iz Poljske, momčadi koja prvi put nastupa na ovom memorijalu. Broj gledatelja raste, vrućina se polako smanjuje, no mi ćemo svejedno uzeti kratak predah uz reklame prije početka ovog dvoboja. Evo nas natrag, cijenjeni gledatelji, utakmica samo što nije počela, momčadi već zauzimaju svoje pozicije na travnjaku, evo i kako bi to trebalo izgledati za Dinamo, dakle Klemenčić na vratima, Čolina, Franjić, Šutalo, Tomašković u zadnjoj liniji, Stramput, Pavlak i Larđija trojka u sredini terena, Hasić i Marin na krilima, te Roko Baturina u vršku napada. Za Poljsku momčad, za Zagłębie na vratima Čajor, pa onda Macijevski, Patkovski, Lepčinski, Varpas u zadnjoj liniji, Baran, Poreba, dva zadnja vezna, Karbovnik naprijed, Bržežovski i Borkovski na krilima, te Čuban u vršku napada za momčad iz Poljske, koja, evo vidite, nastupa u ovoj interesantnoj narančastoj garnituri dresova Dinamo, naravno u svojoj standardnoj plavoj modroj boji. Dvoboj je počeo, kažem, drugi dvoboj ove skupine memorijala Mladena Ramljaka, u prvom koji ste mogli i pratiti u našem programu, pobjeda Reala protiv Eintrachta 2:0, a vidjet ćemo kako će u drugom dvoboju skupine proći zagrebački Dinamo, domaćin ovog turnira, koji će imati naravno i nešto veću podršku gledatelja na samom otvaranju 16. izdanja. Odmah i pokušaj Dinamovaca u prvom napadu, prvi pokušaj udarca Ajdina Hasića, koji je završio u bloku poljske obrane. Vidjet ćemo jasno kako će se Dinamo postaviti, hoće li kao domaćin odmah nastojati opravdati ulogu pa donekle i favorita, jer kažem, radi se o 12-terostrukom osvajaču ovoga turnira. Novi napad Dinama, ovoga puta po desnoj strani, Tomašković, hoće li uspjeti proći? Neće, ali lopta hoće i lopta je u kaznenom prostoru. Baturina, udarac Baturina odlazi pored vrata, ali razlog je to i za prvi pljesak publike na stadionu, odnosno igralištu Hidrec Kacio na podnoj istočnoj tribine Maksimirskog stadiona. Tomašković je dakle napravio dobar dio posla ovdje, ja gledamo sada i taj udarac Baturine lijepo iz okreta. No, umjesto problema za vratara, bio je to problem za sakupljače lopte i za Dinamovog, odnosno i za gola Zagłębia i za Lubina. Rekao sam već u uvodu,
momčad koja prvi put nastupa ovdje, druga momčad iz Poljske. Na turniru Mladena Ramljaka već je ovdje gostovala Poljska Wisla, ali da vidimo sada novi nalet Dinamovaca. Baturina je gurnuo loptu naprijed, međutim uspjeli su se posložiti Poljaci. Opet Tomašković, novi centašut Tomašković, a pomalo i nespretna reakcija Barana završit će prvim udarcem iz kuta za Dinamo. Ide izvesti to sa brojem 8, Jularđija, on će dakle biti izvođač za sada prekida u sastavu Dinama, jedan od niza zanimljivih igrača, onih mlađih koji tek dolaze u juniorsku momčad Dinama, to je ono što vjerujem i najviše zanima gledatelje na ovom turniru, ta nova garnitura Dinamovaca koja će kroz juniorsku momčad, a onda eventualno i kroz drugu momčad Dinama tražiti svoj put do prve momčadi hrvatskoga prvaka. Još se čeka na izvođenje tog udarca iz kuta, isteći će u međuvremenu i treća minuta. I išla je lopta na Baturinu, ali više u skoku poljski branići, međutim i dalje pritisak Dinama, ali sada u dvoboju dvije desetke Karbovnik uspješniji od Pavlaka. I opet Karbovnik, ali sada upravo Pavlak izbacuje loptu u aut. Pavlak inače jučer proslavio 18. rođendan, danas sad prve minute u sastavu Dinama. Vjerojatno je to znak da je i slavlje bilo nešto umjerenije, bit će vjerujemo vremena i razloga, pogotovo ukoliko Dinamo kroz ovih 4 dana uspije se okititi i možda naslovom pobjednika ovdje na turniru Mladena Ramljaka. Da vidimo imali prvog napada poljske momčadi, dobra dijagonala tamo na drugu stranu, pokušaj je prema Borkovskome, hoće li stići Borkovski, hoće na samoj liniji golauta i dalje Borkovski, ali neće proći kroz blok od dvojice igrača Dinama koji će otkloniti sada tu opasnost i završit će sve prekršajem. Vjerujem da možete primijetiti da je ona strana travnjaka sada jedina obasjena suncem, to je vrlo bitna stavka na početku ovog dvoboja. Gledamo sada i tu usporenu snimku ovog prekršaja, nema tu puno dvojbi, a bio je prekršaj i ovdje, ali igrača Dinama. Dakle, samo dio, kažem, osvjetljen suncem, velikih su problema s time imali igrači Eintrachta i Reala, ali evo i problema za poljsku obranu. Tomašković, odlična varka Tomaškovića, hoće li sam završiti? Hoće, ali pored bliže vratnice, najpoduzetniji za sada Tomašković na desnom boku Dinamovog napada, ovoga puta odlučio je sam završiti tu akciju. Vidite da je ovo bila situacija čak 5-3, vrlo izgledna pozicija za Dinamo, odlično je poslao u prazno Tomašković ovdje Macijevskoga i onda odlučio da je najbolje pokušati sam završiti tu akciju udarcem u bliži kut, nije prošlo ovoga puta. Međutim, kažem, još jedan pokazatelj da Dinamo ima ozbiljnije intencije u ovome dvoboju, isteklo je prvih 5 minuta igre i dalje bez pogodaka, ali kažem, evo već druga solidna i vrlo dobra prilika Dinama. Opet Tomašković, pa sada mu pripomaže i Hasić. Hasić na desnome krilu, odlično. Hasić prolazi Macijevskoga, povratna lopta, odbijeno na kratko i ipak nije uspio to iskontrolirati Jularđija, ali velika požrtvovnost ovdje Hasića i na kraju ipak samo gol out. Ispucavanje za poljskog vratara. Zaustio sam reći, dakle Hasić na desnome stranu, Marin na desnome krilu, Marin na ljevome, možda i najinteresantniji segment Dinama koji će nas posebno zanimati na ovom turniru. Radi se o dva vrlo perspektivna mlada igrača o kojima ćemo naravno još više kazati u nastavku prijenosa. Upravo je Hasić sada bio kod lopte, ali od svega ipak će biti posjed za poljsku momčad jer je prethodno prekršaj napravio u želji da dođe do lopte Roko Baturina. Nadamo se samo da nije pritom zaradio neku ozbiljniju ozljedu i da će moći nastaviti ovaj dvoboj prvi napadač Dinamove momčadi. Predvodnik i Dinamovih juniora u prethodnom prvenstvu što se tiče napada. Postigao 10 pogodaka u 26 nastupa u prošloj sezoni. Nastavlja se igra, Baturini se ovdje ukazuje pomoć uz samu out liniju.
a umeđu vremenu novi pokušaj kreacije napada za Gvembija. I opet pokušaj preko one sunčane desne strane, opet taj opasni Borkovski, evo prve ozbiljnije lopte u kazneni prostor Dinama, ali neće biti većih problema za mladog Dinamovog vratara Roka Klemenčića. Kombiniraju sada Dinamovci tamo uz samu aut liniju, hoće li, hoće izboriti aut. Inače, kapetan Dinama koji je sada vratio loptu do vratara je Bartol Franjić. Danas na stoperskoj poziciji, znao je ponekad zaigrati i u sredini veznog reda, ali očito je kao jedan od pouzdanijih igrača mlade Dinamove momčadi, sada i predvodnik one posljednje zadnje linije. Evo sada nove lopte po desnoj strani, novog pokušaja napada Dinama, opet Hasić ovdje vrši pritisak, ali dobro je to zagradio Pjatkovski, zaradio ispucavanje za vratara. Nije baš najbolje prošlo ovo ispucavanje, ali nije uspio iskontrolirati loptu Tomašković, pa će ipak biti out za Poljake, ali vidite i sami reakciju njihovog trenera koji je također nezadovoljen reakcijom igrača nakon ovog vratarskog ispucavanja. Lepčinski vraća natrag u noge svome vrataru, slijedi odmah ispucavanje, dobar skok Dinamovaca, točnije tamo na lijevoj strani Čoline, pa dobra kombinacija, evo prilike i za novu opasnost, nije se odlučio pasti i na kraju samo korner nakon tog prodora Marin. Činilo se na trenutak da je u situaciji da ga dodirne poljski branič i da tu možda načini i prekršaj za kazneni udarac, no i da je povukao nogu Poljak u posljednji trenutak, a Marin onda nije uspio zadržati loptu u posjedu, nije niti pao, a povratno do Vaturine nije prošlo, pa će biti drugi korner za momčad Dinama. I odmah na prvoj vratnici očišćeno. Tomašković, Pavlak, pokušaj Pavlaka, ali tamo gdje nema plavih. Opet dobar pritisak Dinamovaca, moraju Poljaci skroz do golaut linije, međutim opet su imali i malo sreće, lopta u golautu. Ovoga puta Pavlak je izvršio taj pritisak, vidite i sami da ti igrači iz sredine veznog reda dosta aktivni u otvaranju, pripomažu u tom pritisku napadačima Dinama, prije svega krilnima, i Hasiću koji je upravo kod lopte, ali koji neće proći. Tomašković na uskome prostoru i na isteku 10 minuta igre, i dalje Hasić, hoće li tu kraj trojice izboriti prekršaj, hoće, evo izvrsne pozicije da Dinamo zaprijeti iz slobodnog udarca. Biće i upozorenje glavnog sudca ove utakmice, Ante Čuljka. Mislim da ovdje nije sporno da je bilo povlačenja za dres. Vjerojatno bi to u nekoj drugoj fazi utakmice bio i žuti karton za Lepčinskog, ali za sada samo upozorenje je ovo usmeno. Iako nešto tamo bilježi u svoju bilježnicu sudac, ali nismo vidjeli taj žuti karton. U svakom slučaju, manje važno, slobodan udarac za Dinamo naš je interes u ovom trenutku. Izvrsna, zaista idealna, rekli bismo, pozicija. Kod lopte je Pavlak, tu je iza njega i kapetan Bartol Franjić. Hoće li mu možda Pavlak prepustiti to? Neki dogovori su ovdje u tijeku, pregovori između njih dvojce. Ipak Franjić, lijep udarac, ali lijepa obrana poljskog vratara Čajzora. Fino odmjereno u suprotni kut, međutim nedovoljno dobro da slada golmana Zagvembija. Hoće li treći udarac iz kuta biti treća sreća za Dinamo? Jularđija. Ovog puta na drugu vratnicu, tamo je lijepo utrčao Baturina, ali teška pozicija za udarac i ništa od svega. Čini se da će ipak doći do
promjene u momčadi Dinama, da li je riječ o ozljedi Baturine, odmah na samome početku jest uz pljesak gledališta i lagano šepajući, morat će prvi napadač Dinama izaći iz igre, sjetit ćete se onog prekršaja uz desnu aut liniju, nakon kojeg je ostao ležati na travnjaku, nakon kojeg mu je pružena pomoć, sada Filip Mihaljević dobija priliku već nakon 12 minuta igre. Nadamo se, kažem, da nije riječ o ozbiljnoj ozljedi, već samo o predostrožnosti Dinamovog trenera Tomislava Rukavine da ne riskira sada s Baturinom nakon što je pretrpio taj nezgodan udarac i to u situaciji kada je on načinio prekršaj. Filip Mihaljević, dakle, u igri također napadač, nije bacač kugle, za kojeg ste, vjerujem, čuli posljednjih dana tijekom Evropskog prvenstva u atletici, nije ni onaj Mihaljević koji je prije dvije godine igrao za Dinamo 2 i Lokomotivu, ranije za Slaven Sesvete, taj je naime sa 26 godina sada na radu u Bugarskoj, ovo je momak iz Siska, 17-godišnji junior Dinama, odlično oduzimanje lopte, evo upravo Mihaljevića sada na ulasku u kazneni prostor i dobro uklizava poljska obrana, točnije Macijevski za novi korner Dinama, prvi sa ove nama bliže strane. Bliže naravno ovoj istočnoj, odnosno tribini Hitrecka Cijana ispod istočne tribine glavnog stadiona Dinama. S ove strane izvođač je Pavlak. Dobro, Pavlak u gužbu i umalo autogol. Sreća za Poljake da je sada bio na oprezu njihov vratar. Da li je to Varpas tamo dirao loptu? Nezgodno ovdje nije uspio ni vidjeti. Srećom po njega i njegovu momčad. Nije to završilo kobno, nije završilo u mreži. Ali se može ubrojati u prijetnje Dinama. Peti korner. Puno bolja reakcija poljske obrane sada. I dalje Dinamo u posjedu. Poljaci teško dolaze do daha. Sada možda i hoće jer nije uspio tu loptu Čolina očistiti na najbolji način. Pa je Karbovnik kod nje. Imali prilike za udarac. Ako se ovo može nazvati udarcem. Marcin Cilinski, trener poljske momčadi. Rekao sam već, druge momčadi iz Poljske koja nastupa na ovom turniru, a nije nebitno spomenuti da je Wisla u tom svom nastupu 2007. godine pretrpila i drugi najteži poraz, odnosno druga najveća pobjeda Dinama na ovom turniru zabilježena je upravo u susretu s poljskim predstavnikom. Sada ova nespretno degažirana lopta ipak nije završila prilikom za Dinamo, završit će prekršajem za Poljake. Ali još jednom se vidi taj pritisak Dinama koji im jednostavno ne da daha i dovodi ih u vrlo neugodne situacije. Zaustio sam dakle reći 8-0 pobjeda Dinama 2007. protiv Wisle iz Krakova. Druga najveća, najveću pobjedu bilježili su protiv selekcije Britanske Kolumbije 11-0. Evo sada još jednog napada Dinama, evo prilike za Hasića i neće proći. Šteta, neće proći, iako je odlično nanjušio tu loptu iz drugog plana Aydin Hasić, ali u posljednji trenutak ipak ponestalo je rješenja da se prebaci i posljednja prepreka, vrlo zaposleni poljski vratar Zimon Čajor. 16 minuta igre, bez pogodaka, ali sve češće i sve ozbiljnije prijeti mlada momčad Dinama. Da vidimo sada još jednom tu akciju, ubačaj sa lijeve strane, odlično iza leđa Macijevskoga, ušao je Aydin Hasić. I onda je i blokiran taj udarac u trenutku kada je trebao prevariti vratara poljske momčadi i završiti eventualnim vodstvom Dinama. Nastavljaju se napadi Modrih, Mihaljević, Tomašković. Kroz dvojicu Tomašković, kroz trojicu čak, ali ipak neće do ove lopte. Vidjelo se odmah da je bliži Lepčinski. Čolina. Pa Marin.
odlično Marin, evo mu prostora. Marin prema Mihaljeviću, dobra reakcija poljskih branića. I opet taj pritisak o kojem govorimo sada i na samog vratara, ali uspio se snaći. I lagano to glavom vraća Bartol Franjić. Uspjeli su se sada Poljaci konačno rasporediti po terenu, izaći iz svoje polovice, ali Dinamo dugom loptom opet pronalazi rješenje da bar nakratko priprijeti njihovoj obrani. I možda i najzaposleniji Poljak, svakako najzaposleniji, ali možda i najčešće u posjedu lopte je spomenuti već vratar Čajor. Morat će sve iz zadnje linije ipak. Ranić i Čolina se nije snašao, bit će aut za Zagvembije. Inače, Čolina nije ni bio na onom početnom spisku igrača koji su trebali nastupiti na ovome turniru. Uvršten je naknadno. Neka imena su otpala sa popisa. Na toj poziciji ljevoga beka ipak, dakle, on, a ne prethodno najavljeni Roko Jurišić, kojeg nema na popisu igrača, dakle, za ovo 16. izdanje turnira Mladena Ramljaka. Još jednom sjajan dribling Marina. Vjerujem da ćemo toga još gledati ne samo danas, već i u nastavku turnira. Da vidimo sada imali opasnih napada Poljaka, teško da tamo može pronaći ikakvo rješenje Žežovski, jer bio je praktički usamljen, tek je tamo s desne strane pristizao Adam Borkovski, koji je sada zamalo i presjekao u loptu, ali izvukli su se Dinamovci. Evo opet da vidimo što će učiniti Marin. Dodaće loptu i dalje će napasti prostor. Hoće li biti brži od Borkovskoga, odnosno od Varpasa? Bitno je da je lopta i dalje u posjedu Dinama. Mihaljević i Hasić su u kaznenom prostoru sa budnom pažnjom poljske obrane. I krenut će sve ipak iz zadnje linije. Šutalo. Jularđija do Hasića, lijepo je pokušao iza leđa gurnuti za Tomaškovića, nije prošlo. Evo sada ipak neke naznake prostora viška za momčad Zagvembija. Pokušao je proći Arkadijuš Baran, ali umalo je sam izašao u aut s loptom. Jednostavno nemaju rješenja Poljaci kako stvoriti višak u posljednjoj trećini Travnjaka, odnosno u onoj opasnoj zoni Dinama. Da vidimo Tomaškovića, opet je nadmudrio svoga čuvara. I dalje Tomašković, puno prostora sada za Dinamo. Evo prilike, sam Marin i 1-0. 1-0 Dinama, Antonio Marin. Dinamo Zagvembije 1-0. Nije apsolutno bilo sporno da će Marin realizirati ovakvu priliku. Zaista sve lijepo razigrano, opet velike zasluge Tomaškoviću. Vidjet ćemo sada prvo ova lopta iz sredine igrališta. Stigao je Tomašković uz samu out liniju, a onda je ovdje bitan i važan dio posla odradio i Luka Pavlak, te servirao loptu Antoniju Marinu, kojeg smo eto malo prije i najavili kao veliku opasnost za poljsku obranu, a kažem, takvu priliku Marin propustiti nije mogao. Za nagradu će i oni Dinamo dobiti kratki predah, dobit će ga naravno i Poljaci, da malo sada i oni se priberu, da smisle kako se možda vratiti utakmicu, iako je po svemu ovo za sada bilo jednosmjerno prema ovom vodstvu Dinama, koji je prijetio od samoga početka i evo od 21. minute vodi 1-0 pogotkom Antonija Marina. Inače, riječ je o jednom od
najvećih potencijala Dinamove škole, tako su ga već ranije ocijenili, vjerujem da je dobar dio vas i čuo za njega, u ostalom čovjek je već priključen prvoj momčadi Dinama, ima jedan nastup iz posljednjega kola prošle sezone protiv Intera iz Zaprešića, bio je na pripremama sa prvom momčadi Dinama. Uoči ove sezone bio je na klupi u prvome kolu protiv Rudeša i svakako potencijal s kojim Dinamo računa već u ovoj najranijoj budućnosti. Naravno da se spominjalo kako su za njega zainteresirani brojni klubovi, više milijunske ponude navodno su stizale već na adresu Dinama, Rome, Milana, Manchester City-a, no važan je podatak da je u listopadu prošle godine potpisao profesionalni ugovor u trajanju od 3 godine za momčad zagrebačkog Dinama. U krupnom kadru zapamtite Antonija Marina ukoliko već niste, a i puno će još biti lica i imena koje je zanimljivo vidjeti ovdje na turniru Mladena Ramljaka. Naravno, rekao sam da su ambicije Dinama one rezultatske velike i da nakon prošlogodišnjeg poraza u finalu od korejskog Ulsana žele opet vratiti trofej u svoje redove. Ali pored želje važan je i cilj, a cilj je sa onog stručnog aspekta iskoristiti jaku i zanimljivu konkurenciju kako bi se momčad što bolje pripremila na izazove koji će uslijediti u novoj sezoni juniorskog natjecanja i kako bi se što bolje brusio taj talent koji Dinamo neosporno posjeduje. Da vidimo može li se odmah ta šok terapija primijeniti na Poljake, pa dok su pod dojmom ovog prvog primljenog pogotka zakuhati još koju situaciju pred njihovim vratima. Ovdje je krenuo ambiciozno u prodor Šolina i onda naletio na živi zid. Naravno, u pitanju je i prekršaj, pa će se nastaviti napad Dinama. Još jednom je opasno po toj lijevoj strani. Marina i Čolina sada pokušavaju ovdje kombinirati. Aut će ipak biti za narančaste, za Zagvembije. Kažem, puno bolji uvjeti za igru, iako i dalje vruće, sparno, to ne treba posebno naglašavati, ali u onom prethodnom dvoboju Reala i Eintrachta bilo je jasno još i teže. Ali evo nove prilike za Dinamo, evo šanse za 2-0 i ipak u konačnici slab udarac, Prizeman ravno u ruke vrataru. Mihaljević nije iskoristio još jednu vrlo dobru priliku za povećanje vodstva. Iako je odlično ovdje se snašao, otvorio si prostor za udarac. Jularđi je bio taj koji je kreirao tu akciju u samome začetku. Četvorica igrača Dinama sada su zatvorila onaj prostor u kojem je lopta trebala završiti, odnosno kuda su je naumili provući Poljaci. Jako dobro zatvaraju te predjele terena, naravno otvara se onda prostor eventualno na drugoj strani, ali apsolutno ima sada mogućnost Dinamo zaigrati tako jer ne uspijevaju Poljaci ničime, ne daju do znanja da mogu na brz i efikasan način promijeniti stranu. Tek smo vidjeli na početku onu jednu dijagonalu Barana na drugu stranu i nešto više prostora na desnoj strani za Borkovskoga, ali ni iz toga ni za šta ozbiljnija prilika, je apsolutno nezaposlen u uvodnih 25 minuta Roko Klemenčić na vratima Dinama. S druge strane opet lopta u kazanom prostoru za Gvembija kod strijelca Marina, koji će sada opet probati ovdje pored dvojice branića i hoće li uspjeti proći, ipak neće, ali sudac je bio u blizini, primijetio da je branić poljske momčadi posljednji igrao tom loptom, pa će Dinamo imati još jednu priliku iz prekida da zaprijetiti. Vidite, 6. udarac iz kuta za Dinamo. Izvešće ga Luka Pavlak. Pavlak na prvu vratnicu, možda je to moglo i bolje za Poljake, ali bolje spriječiti nego liječiti, kaže poslovica, pa su izbili u novi korner.
Ili ćemo da li to znači da su spriječili opasnost ili ona tek slijedi drugim uzastopnim udarcem iz kuta za Dinamo. Ovoga puta nešto zgodniji centar šut, ali nitko nije dirao tu loptu. Stići će je ipak Dinamovci. Hasić. Ima li prekršaja na Iularđi, pomoćni sudac signalizira da ima, pa će biti nova prilika da se ubaci lopta u kazneni prostor Poljaka. Vidite ovdje kontakt Karbovnika. Izveli su to brzo Dinamovci, pa se nastavlja napad, ali tek iz zadnje linije ide dijagonala na lijevu stranu za samu out liniju. Imali prolaska ovoj kombinaciji, ima evo nove opasnosti s lijeve strane. Ići će povratna lopta, dobro na prvoj vratnici utrčavanje, ali i lopta iza gola. Ipak Mihaljević još jednom dobro napada prostor, ali ne pronalazi u konačnici pravo rješenje. Dosta lako ispadaju ovdje Poljaci. Ovoga puta Čolina je bio u prodoru. Puno problema za Gvembije na toj lijevoj strani. Kažem, veliki potencijal Marina i Čolinu hvale u omladinskoj školi Dinama. Dobio je onaj nadimak Novi Jarni. A naravno da izbornik u 19. reprezentacije Jarni prati sve sa tribina. Hitrec Kacijana, pa eto mu prilike da se i njemu dokaže. Sada dolazi u te godine kada treba konkurirati i za tu selekciju. Selekciju koja također nastupa na ovome turniru, ali u drugoj onoj skupini. I koja je danas na otvaranju izgubila od Feyenoorda 2-1. U drugoj utakmici Kopenhagen 2-0 bolji od Maribora. To su rezultati skupine B. Dinamo u skupini A, rekao sam već, u prvom dvoboju koji je prethodio ovoj utakmici igrali su Real i Eintracht 2-0. A ovo će biti još jedna prilika za predah, jer ukazivat će se pomoć nakon sudara u skoku. Upravo igraču o kojem smo malo čas govorili, Davidu Čolini. Još dodatak, jasno da je standardan bio u ovoj U17 reprezentaciji, jedan od standardnih Dinamovaca u nacionalnoj vrsti. Nastavlja se igra na sada uskoro i isteku prvih pola sata. Podsjetih još jednom, ukoliko niste bili s nama i tijekom one prve utakmice, da se igra dva puta po 40 minuta. Hrvačkim zahvatom sada srušen na travnjak Dinamov Ajdin Hasić. Drugačije teško mogu zaustaviti Poljaci nogometaše u modrim dresovima. Čolina. Ići će na centar šut. Na drugoj strani Hasić je uspio stići, ali ne i pogoditi Mihaljevića. Pratio je to budno Čajor. Žuri se nigdje Branićima Dinama, Šutalu i Franjiću. U ostalom, malo sudjeluju u igri u ovom dosadašnjem tijeku utakmice, što je jasno dobro. Evo nešto više prostora za Iularđiju. Dokle će, odličan dupli pas, i dalje je prostor za udarac i blizu je bilo. Vrlo blizu, lijeve vratnice, započeo i završio akciju udarcem pored vratnice Edin Iularđija. Lijep ovdje dupli pas sa Marinom, koji se sada našao u središnjici terena i dokazao se i u ulozi razigravača, nakon što je prethodno u 21. minuti bio egzekutor.
Vidjet ćemo ovdje, zaista centimetri su dijelili Dinamo od drugog pogotka na ovoj utakmici. Od vodstva 2-0. Ostaje dakle minimalnih 1-0, 32. minuta u tijeku. Moraju jasno malo Dinamovci prepustiti i loptu igračima Zagłębia, moraju oni predahnuti, ali vrlo organizirano izgledaju za sada i u toj obrambenoj fazi, iako ozbiljnih ispita nema, pa će morati oni opet preuzeti inicijativu u smislu novog pritiska na posljednju liniju poljske obrane, čiji kapetan sada mora se što prije riješiti lopte. Vidite da korak po korak Dinamo izlazi i nema drugog rješenja za Zagłębie nego vratiti loptu vrataru pa ići ovako na dugo ispucavanje koje će završiti mirno u nogama Dinamove obrane. Potrudio se, ali nije uspio stići tu loptu Karbovnik. Prekršaja nema, ali ima auta za Dinamo. Mihaljević je to uspio izboriti. Mihaljević, koji je također 2000. godište, kao i ipak većina igrača danas u momčadi Dinama koja je započela ovaj dvoboj, a kažem posebno su zanimljivi ti mladići u godištu koje dolazi tek na juniorsku scenu, iako igrači 2001. godišta poput Marina su već ranije, kažem, unaprijeđeni na neki način, a 2001. godište još su u ovom trenutnom sastavu Hasić i Jularđija. Hasić na desnoj strani u odnosu na Marina koji je na lijevoj, to je jaka osobina Dinama, trebala bi biti jasna u budućnosti, također veliki potencijal Ajdin Hasić, kapetan u 17 reprezentacije Bosne i Hercegovine, predvodio ih je i na ovom natjecanju europskom prvenstvu ovoga ljeta u Engleskoj. Istaknuo se sa nekoliko pogodaka od kojih je jedan u ovim danas modernim vremenima vrlo lako obišao svijet putem društvenih mreža i ostalih kanala. Čovjek je u kvalifikacijskoj utakmici protiv Austrije zabio gol sa svoje polovice igrališta. Ne bi imali ništa protiv gledatelji na Hitrecu da ih i ovdje počasti nekim takvim pokušajem, no jasno. To su ovako rijetke situacije da se tako nešto nanjuši i iskoristi. Uspjeli su se obraniti sada Poljaci, ali teško će uspjeti izaći ovdje. Brzo se vraćaju Dinamovci, uzalud svi ovi pokušaji Borkovskoga da nešto izbori iz cijele te situacije. Mogao je jedino napucati loptu ili ovako zavući se uz samu out liniju, pa će sve završiti nastavkom dominacije Dinama 5 minuta prije kraja prvog poluvremena. Teško je jasno procjenjivati momčadi već uoči turnira, treba vidjeti barem u ovim prvim utakmicama kako će izgledati, a da vidimo sada centar šutu, dobra lopta Tomaškovića, odnosno dobar još jedan ulazak Mihaljevića, udarac glavom preko vrata. Svaka čast Tomaškoviću što nije ovdje pao, već se uspio pridići i jako dobro centrirati na peterac. Još jednom u prilici Filip Mihaljević, 37. je to minuta, nova u nizu Dinamovih prigoda. Za sada jedina iskorištena u 21. golom Antonija Marina. Franjić ipak će vratiti, na trenutak i pogriješiti, pa pokušaj dodavanja, no ispravlja vlastitu pogrešku kapetan Dinama. Jularđija opet nešto više prostora, ali nije dobra bila ova lopta, pa zakratko Tomašković, onda ipak prolazi do Borkovskoga i na kraju izbacio šutalo u aut.
ne žure Dinamovci, jasno sada jednim laganim tempom privode ovo prvo poluvrijeme kraju, naravno da unatoč znatno dominantnijoj izvedbi 1-0 ne garantira i rezultatski uspjeh, no imat će vremena jasno u nastavku utakmice pokušati dokrećiti Poljake koji se za sada zaista nisu iskazali. Upravo sam o tome počeo govoriti, naime da je teško procjenjivati momčadi unaprijed, pa čak nije pošteno to činiti ni nakon evo, tek 30-ak odigranih minuta, ali dojma smo da ipak će pravi ispiti za Dinamo tek uslijediti na ovom turniru, iako ponovit ću s ovih 1-0 uspjeh rezultatski protiv inferiornijeg protivnika u dosadašnjem tijeku utakmice nije zagarantiran. Nastavlja se sada lopta i dalje u posjedu Poljaka, nastavlja se njihov napad, pomalo i oštar start Tomaškovića, ali ostaje lopta u posjedu Zagvembija. Pa lijep ulazi Šutalo ovdje ispred njihovog igrača i čini se da će izboriti sada prekršaj Domagoj Stramput. Njega nismo puno vidjeli u akciji, ali on je tu prije svega kao osigurač veznoga reda, odnosno onaj centralni defanzivni veznjak. Šest prekršaja za Gvembija, 4 Dinama, korektna utakmica za sada. Tako na ovakvim turnirima i prigodama naravno i mora biti. Da vidimo novi napad Dinama, ubačaj sa lijeve strane, dobra povratna lopta, šansa vratnica, još jedan pokušaj pored gola. Jularđija u vrlo dobroj poziciji, izrađenoj nakon ubačaja s lijeve strane, vratnica je zaustavila taj udarac. Izvrsna povratna lopta Čoline i onda snažan, precizan udarac, ali ipak za centimetar izvan zamišljene putanje i vratnica zaustavlja Dinamo na putu do dvostrukoga vodstva, vodstva od 2-0 na poluvremenu ovog dvoboja. Ova duga lopta neće stvarati probleme Dinamovoj obrani, tek će malo loptu osjetiti Roko Klemenčić, ističe i ta 40. minuta, vjerujem da će se igrati još nešto, naravno prije svega zbog onog predaha za osvježenje, onog klasičnog, kažem, time-outa ovim vrućim danima. Nova lopta po lijevoj strani, doduše još daleko od opasne zone, Čolina neće proći, izborit će out. Marin. Tomašković. Kombinacija sa Hasićem koji ipak ulazi ovdje u nezgodan duel. Ostao je ležati poljski igrač, dobio nezgodan udarac, ali nastavlja se akcija ovdje i pored njega, pa će lopta završiti u nogama igrača Dinama, Mihaljević. Mihaljević u borbi ovdje, u zaista oštroj borbi i preoštroj je od strane Arkadijuša Barana i evo prilike za Dinamo u samoj završnici prvoga dijela da još jednom zaprijeti, da možda poveća ovo vodstvo. Opet ovdje u predjelu vrata zahvat rukom. U rukom eto bi to bilo isključenje, ali dobro, nećemo pretjerivati. Još jednom kod lopte Luka Pavlak, prilika za prijetnju Dinama iz ovog takozvanog skraćenog kornera, najviši u skoku Lepčinski, a pokuša jedan iz daljine koji će završiti izgleda udarcem iz kuta, jer je tamo u začetku netko od Poljaka dotaknuo tu loptu, pa eto od svega ipak dobar utržak za Dinamo s obzirom na razdaljinu. I nastavak pritiska na poljska vrata u samoj završnici prvog poluvremena. Malo je reći da ne bi bilo nezasluženo da Dinamo sa 2-0 ode na predah. Da vidimo taj udarac iz kuta. Još jednom uspješniji Poljaci. Hoće li doći do lopte sada za kontru. Bolan krik ovdje. Nadajmo se ne i ozbiljnija ozljeda. Morati će ipak intervenirati liječnici.
i pomoći Luki Pavlaku. U žaru borbe, neoprezan start Lukaša Porebe. Nije se uspio zaustaviti. Loše, odnosno blaže je Čuban, dobit će za to i žuti karton, a dok se ukazuje pomoć igraču Dinama Pavlaku, sudac je označio i kraj prvog poluvremena. Idemo na kratki reklamni blok pa ćemo se vratiti i odjaviti prvi dio utakmice. Možete sudjelovati na turniru ili novine da osvojite nagrade partnera, a možete isprobati i kopačke na Adidas ordenu blizu Maksimirske ceste, kopačke koje su među ostalima nosili i nose Milan Vlade Danica Kramarić, te možete vidjeti promociju najnovih kopački iz Timbol kolekcije. Nije to sve. Dinamo nastavlja misliti na sve vas, dragi navijači. Sutra u petak svatko od vas pokupi ulaznicu za utakmicu Dinamo Eintracht od 18:15. Možete se nakon utakmice preseliti na tribinu istog glavnog stadiona i pogledati besplatno prvenstvenu utakmicu Dinamo Slaven Vukovar od 20:00. Dinamo 1, Zagvembje Lubin 0, vidite i sami po ovim statističkim podacima kolika je dominacija Dinama, 15 udaraca, 4 u okvir, a Poljaci svega jedan udarac i to potpuno bezopasan, kažem, dominacija Dinama u svakome pogledu, niz šansi u ovom prvom poluvremenu, ali samo jedna realizirana, ona u 21. minuti nakon što je sve odlično razigrano za Antonija Marina, koji je ostao sam na lijevoj strani kaznenog prostora i iskoristio tu priliku da dovede Dinamo u vodstvo 1-0. Još, dakle, nekoliko dobrih situacija koje ćete moći sada i vidjeti, koje Dinamo nije iskoristio da poveća tu prednost. Možda je najbolja u samoj završnici prvog dijela kada je Jularđin udarac zaustavila vratnica. Vidjet ćemo hoće li Dinamo u nastavku ipak privesti posao kraju, sve ide u tom smjeru, ali jasno treba realizirati još koju šansu i rezultatski potvrditi veliku nadmoć u odnosu na predstavnika Poljske. Toliko za ovo prvo poluvrijeme, jasno, ponovno smo na stadionu Hitrec Skacijan na početku drugog poluvremena druge utakmice skupine turnira Mladena Ramljaka prvoga kola. Dinamo protiv Zagvebija nakon prvih 40 minuta vodi 1-0 pogotkom Antonija Marina. Tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Roberte, 1, 2, 3. Jel se čujemo? Evo, ovo je ručni majk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evo, pričam ti, pričam, da li me čuješ dobro i lijepo. Jel to to? Ajde, bok.
U iščekivanju smo nastavka utakmice memorijalnog turnira Mladena Ramljaka, 16. izdanja između domaćina Dinama i Zagłębia iz poljskoga Lubina. Nakon prvih 40 minuta Dinamovci u vodstvu 1-0, pogodak je postigao u 21. minuti Antonio Marin, nakon dobre akcije ostao sam na lijevoj strani kaznenog prostora i lakoćom pogodio za vodstvo Modrih, koje je moglo i rekli bismo trebalo biti izraženije s obzirom na viđeno u prvom dijelu susreta. Dinamo apsolutno dominantan, puno više prijeti, Poljaci praktički se nisu približili njihovim vratima, bilo je tu nekoliko dobrih prilika i jedna vratnica. Od svega na kraju samo taj jedan pogodak, vidjet ćemo može li Dinamo to podebljati u nastavku. Prije početka drugog poluvremena novi reklamni blok. Vraćaju se na travnjak Hitrec Kacijan, igrači Zagłębia iz Lubina. Još uvijek nema Dinamovaca, nema mladih nogometaša hrvatskog prvaka koji su apsolutno, ponavljamo još jednom, zadovoljili apetite publike na stadionu Hitrec Kacijan, na memorijalu Mladena Ramljaka, na njihovom prvom ovogodišnjem nastupu. Iako to nisu i rezultatski toliko izraženo potvrdili, minimalno vodstvo nakon ovog prvog dijela treba još pojačati naravno u nastavku utakmice, jer Dinamo je to apsolutno zaslužio svojom igrom i pitanje je, kažem, samo hoće li ostati nešto koncentracije da se izbjegne eventualno ulazak u samu završnicu s ovim minimalnim vodstvom koje Poljaci apsolutno nisu do sada ugrozili, ali ne znači da u nekoj situaciji neće, a nije jasno, dobro strahovati od nekog zalutalog metka, pa onda bolje preventivno djelovati. Vidjet ćemo jasno i hoće li biti nekih promjena u sastavu Dinama odmah na samome početku ovog drugog poluvremena. Za sada, koliko vidim, svi su na broju koji su nastupali i u prvome dijelu ili ipak nisu. A gledamo u ovim trenucima i taj jedini pogodak u prvome dijelu, dijelo Antonija Marina, odlična akcija, proigravanje u konačnici Pavlaka i taj pogodak za 1-0 vodstvo. Inače, Marin je zabio i onaj važan pogodak na prošlosezonskom izdanju koji je Dinamo protiv Real Madrida doveo do pobjede 2-1 i plasmana u finale ovoga turnira. Nisu ga osvojili, bolji je bio južnokorejski Ulsan sa 4-0
motiv više da i oni igrači koji su nastupali prošle godine i ovi koji su se pridružili sada to poprave na ovogodišnjem izdanju. Biće dvije zamjene obavljene u Poljskoj momčadi. Treba će odgonetnuti jasno od koga više nema na travnjaku, ali ulazi sa brojem 17 Jakub Sipek. Na lijevu stranu ide tamo na poziciju lijevoga krila, a hoće li odmah s njim ući i Grihotnik ili će pričekati, hoće odmah i on. U svakom slučaju više razloga je za zamjene u sastavu Dinama. Odnosno, ispričavam se, u sastavu Zagvemba, jer Dinamo je odlično izgledao u prvom dijelu, a oni će morati nešto mijenjati, žele li bolji utržak u nastavku ove utakmice. Malo i konfuzije ovdje sa promjenama, nema naime ni četvrtoga suca, pa sve to mora pomoćnik zabilježiti. Dakle, sa brojem 15 Dominik Vjecek, sa brojem 17 Jakub Sipek i Grihotnik, tri igrača nova u sastavu Zagvembija iz Lubina. Počeo je sada i nastavak ove utakmice, a čini se da je došlo do promjene i u momčadi Dinama, ako se ne varam. Da vidim na travnjaku sa brojem 14 Leona Habiba Ernsta. Ustanovit ćemo jasno to za koji trenutak. Spomenimo jasno da je u prvom poluvremenu već obavljena jedna izmjena, nažalost prisilna, nakon što je Baturina pretrpio već na samom otvaranju u 12. minuti nezgodan udarac, zamijenio ga je u igri Filip Mihaljević. Počelo je ovim prekršajem, nadamo se da to neće biti i light motiv nastavka. Čini mi se da nema ili ima ovdje sada Jularđije u sastavu Dinama i upravo on pokrenuo ovaj napad koji ipak neće proći. Odlična sada lopta, evo prilike za Poljake i za leđa Dinamove obrane. Prva potreba za ozbiljnom intervencijom, glavom je to izbio Franjić. A kod Dinama sada ostao tamo jedan igrač izvan travnjaka, međutim morat će se pridići, nastaviti odmah igru. Inače, Pavlak je taj koji je napustio travnjak nakon prvog dijela, asistent kod tog jedinog pogotka, onaj koji je uposlio Marina, a u igri je, kažem, Leon Habib Ernst, igrač zaista zanimljive biografije, o kojoj kasnije, nakon što se završi ovaj napad Dinama, odnosno izvede ovaj slobodan udarac u opasnoj zoni, a izvešće ga upravo on, novi igrač na travnjaku u sastavu Dinama. Pa da vidimo što će nam donijeti na samom otvaranju drugog poluvremena. Još uvijek se čeka znak sudca Čuljka koji tamo objašnjava kako se ponašati igračima u kaznenom prostoru. Zaustavljeno je to na prvoj prepreci. Biće korner sada za Dinamo. Još malo pa jubilarni deseti. I njega će izvesti Ernst. Opet na prvu vratnicu i opet Poljaci prvi na lopti, ali opet korner za Dinamo. 2000. godište je taj Ernst Habib. Veznjak po potrebi ofenzivni. Da vidimo ovaj njegov centaršut završava u rukama vratara Poljske momčadi, koja će pokušati brzo izaći sada preko svježijeg Vjeceka i hoće doći do centra, ali ne i dalje. Lopta u nogama kapetana Dinama, Bartola Franjića. Otac Njemac, majka Afganistanka, rođen u Moskvi, odrastao u Splitu. Zanimljivo zvuči, složit ćete se, a tim zanimljivije što nakon Splita i igranja u Hajdukovoj školi, sada igra za zagrebački Dinamo.
govorim naravno o ovome igraču, kao što sam i najavio, o Leonu Habibu Ernstu, a u Dinamo je došao iz minhenskog Bajerna. Oni su ga naime zamijetili dok igrao u Splitu, proveo je tamo nešto manje od godinu dana, stekao odlično iskustvo i onda prihvatio poziv zagrebačkog Dinama. Nije se naigrao u prošloj sezoni juniorske lige, evo mu prilike da se nametne ovakvim prilikama kao što je turnir Mladena Ramljaka. To je izvrsna situacija za igrače koji traže proboj u planove trenera, u ovom slučaju Tomislava Rukavine, prvog čovjeka struke Dinamovog juniorskog sastava. Prostor za Marina na lijevoj strani. Čuljak sudac je bio u blizini, ocjenio da tu nije bilo prekršaja. Nastavit će se napad, odnosno igra, lopta u nogama poljskih igrača. Kratko odigravanje Grihotnika, odmah novi pritisak izvršava Mihaljević. Hoće li pogriješiti ovdje Poljaci? Doveli su se u neugodnu situaciju, ipak će nekako se iz nje izvući, a onda ova lopta pa nije u konačnici bila opasna, bio je Franjić prvi na njoj, izgleda da Sipek nije bio u prilici ni približno doći prije njega, međutim, da ne budemo sada zloslutni, ali pokazatelj kako jedna napamet ispucana lopta može u perspektivi stvoriti problem Dinamu i tim više razlog da se napadne povećanje ovog vodstva, no ne sumnjamo da će Dinamo to i nastaviti raditi, da će nastaviti sa igrom koju je prikazao u prvom poluvremenu ove utakmice. Novi pokušaj Poljaka, uspio se dokopati lopte Grihotnik, ali konačnici lopta u bunar, a ne osvrće se baš sudac na povike Poljaka koji traže prekršaj ovdje na Patriku Grihotliku. Klemenčić će ispucati tu loptu, Klemenčić koji zaista nije imao ozbiljnijih zadataka u prvom dijelu utakmice. Također jedan perspektivan vratar, vidjet ćemo ga vjerojatno na dijelu u sljedećim utakmicama kada bi mogao biti pod opasnijom paljbom. Za sada jedan jedini udarac zabilježili smo u okvir Dinamovog gola, odnosno prema golu, a ne u okvir gola u prvom poluvremenu. Lopta kroz sredinu do centra igrališta, opet do Griholnika, pa na stranu Sipek, to su igrači koji su ušli u nastavku, nešto svježiji, ali koncentracija je ovdje ipak ponestalo, pa će Tomašković izvesti aut za Dinamo. Kratko stranput, pa pokušaj naprijed duge lopte i bit će brži Mihaljević, još uvijek Mihaljević na peterac, ali nije stigao to ispratiti Marin, međutim ne reagiraju dobro Poljaci, pa je Marin i dalje kod lopte, sada on šalje povratno i od svega ipak ništa, uspio je to, čini mi se, Baran zaustaviti i Poljaci su se obranili nakon što su dosta nespretno reagirali i dopustili Marinu da dođe do lopte u kaznenom prostoru. Dinamo inače u pravilu pobjeđuje ove prve utakmice na turniru Mladena Ramljaka, samo dva put su izgubili na onom prvom izdanju. Na samim počecima od Osijeka jednom i prije dvije godine od Maribora kada su imali i najlošiji nastup, ta generacija završila je kao posljednja u skupini. A u svim drugim slučajima Dinamo je ili igrao finale ili kažem 12 puta bio pobjednik ovoga turnira. Objašnjava poljski trener svojim igračima što činiti, ali oni se onda opet dovode u ovakve situacije kada je zamalo uzeo loptu Jularđija po posljednjoj liniji i naplati ono što je propustio u prvome dijelu, ali morat će se još potruditi. Podsjetimo, najbliže pogotku bio je u 39. minuti kada je udarcem struba 16-terca uzdrmao vratnicu. Novi napad za Gvembija. Malo se odbila nezgodno ta lopta, prošla iza leđa Šutalu, evo povratne na peterac, ali signalizirao je pomoćni sudac da je prije toga lopta izašla van granica igrališta i da je ispucavanje za vratara Dinama Roka Klemenčića. Ima jasno što kazati svojim igračima i Tomislav Rukavina, koji je
prošle godine zapravo započeo svoju akciju kao trener juniora Dinama upravo na ovome turniru. Evo prilike za centaršut Čolina i ipak korner. Još jedan za nogometaše Dinama i za Leona Ernsta, ali sa suprotne strane u odnosu na onaj koji je posljednji izveo, odnosno prvi udarac iz kuta koji je Dinamo imao u prvome dijelu. U drugome dijelu utakmice, ispričavam se. Da vidimo sada na prvu vratnicu, to ide na Peterac, odbijeno i opet lopta kod Ernsta, nova prilika za centaršut, još jednom najviši Poljaci, pa Marin ne uspjeva iskontrolirati tu loptu, iz nje će je narančasti, nije u konačnici izašla van granica igrališta, pa Ernst presjeca, izvršit će Marin odmah pritisak na desnog beka Zagvembija i zamalo je tu vratar napucao Mihaljevića koji se sagnuo onako instinktivno. Stranput na stranu do Tomaškovića. Šutalo. Franjić. Ernst. Da vidimo što može Marin. Daje u sredinu za Jularđiju. Jularđija otvara mu se Tomašković tamo, ali ipak ide na bliže rješenje. Pokušaj će biti Hasića. Otići izvan zamišljene putanje, izvan okvira. Čak čini se u aut. Isteklo je prvih 10 minuta igre u nastavku. Dinamo i dalje bez one prave ozbiljnije prigode u drugome dijelu. Treba će im nešto vremena da se zagriju po tome pitanju. Iako je zagrijavanje sada malo i nezgodan pojam ovih dana jer i onako je vruće na travnjaku, ali jasno znate na što se misli. Uspjeće čini se uz samo out liniju proći s loptom Vjecek. Stramput. Vratit će ipak unatrag. Ne srljaju sad Dinamovci. Nešto organiziranije čak stoji za Gvembije u nastavku nego li je to bio slučaj u prvom dijelu susreta. Marin neće proći. Preuzet će opet Vjecek, dosta aktivan sada u ovom dijelu susreta. Vjecek vidi tamo suigrača u sredini terena, pa dobro proigravanje, zaleđa nema. Evo sada prilike za Gvembije, čista šansa i pogodak. I to upravo po onoj lijevoj strani gdje je jednom napao Sipek prostor, tada nije bio blizu lopte, sada ju je stigao i izjednačio na 1-1. Vidjet ćemo sada, ovoga puta akcija je išla po podu, nije to bila napucana lopta kao u onom prethodnom slučaju. Sjetit ćete se kada smo upozoravali na mogućnosti da ovako praktički ni iz čega se izrodi prilika za Poljake i tada je to išlo na lijevu stranu na Sipeka koji je ušao u poluvremenu. Ovoga puta ostao je sam, nečuvan i došao u priliku koju je teško propustiti, ništa tu nije mogao. Vratar Dinama izašao je na tu loptu, ali koncentriran je ostao sa brojem 17 Jakub Sipek i evo izjednačenja, dakle 1-1, Dinamo je dominirao, Dinamo je stvarao šanse, promašivao ih, samo tih 1-0, sada će morati opet se dobrano oznojiti modri da dođu do nove prednosti. Bila bi zaista šteta nakon onakve prezentacije i dominacije ne pobijediti ovu utakmicu, ali ostavimo sada to, ima još sasvim dovoljno vremena do kraja da Dinamo vrati stvari kakve su i bile na poluvremenu kada su imali barem to minimalno vodstvo. Šutalo, odnosno Čolina prolazi sada, Čolina daje na stranu, tamo Hasić će pokušati nešto učiniti, Tomašković je pristigao pomoć i uspio je proći, hoće li stići do te lopte, ipak brži blok Poljaka, blok Pjatkovskoga i samo korner za Dinamo, ali i to će biti prilika. Niti jednom, vidite i sami, nisu izveli udarac iz kuta Poljaci, Dinamo čak 12. Do sada ti prekidi nisu donijeli ozbiljniju prijetnju golu za Gvembija. Da vidimo ovaj, još jednom na prvu vratnicu, odmah tamo Čuban to izbija.
Tomašković na stranu do Ernsta, hoće ići na centar šut, dvojica su kraj njega, pao je Ernst, ali samo odmahuje rukom, pomoćni sudac na onoj strani. Dobra reakcija poljskog Branića. A sada čini se u pripremi zamjena, jer tu je ostao pomoćni sudac uz centar igrališta za ulazak u igru. Kod Dinama spreman je Omar Kočar. A pljesak će zaraditi Edin Jularđija, nova zamjena dakle u sastavu Dinama od 55. minute. Kočar, mladi slovenski reprezentativac, također vezni igrač, došao je u Dinamo prije nešto manje od godinu dana iz Bečkog Rapida, rođen je u Njemačkoj, odrastao igrački u Austriji. Vidjet ćemo što će novoga donijeti, novu energiju, naravno to od njega prije svega očekuje Tomislav Rukavina, a sada je malo Čolina ovdje posrnuo, uzeo mu je loptu Vjecek, Vjecek koji je i započeo onaj za Dinamo kobni napad Poljaka i evo nove lopte opet na Sipeka, ponovno prilika za Sipeka i ovoga puta pogotka nema, neće izgleda biti ni kornera, ostao je na travi poljski igrač, nova opasnost, vrlo neugodna. I to praktički po istoj šabloni. Nisu uspjeli ovdje Dinamovci na vrijeme prekinuti taj napad i onda je opet Tomašković zaboravio na Sipeka, a ovaj u drugoj izglednoj prilici, manje naravno izglednijoj nego li je bila ona kod pogotka za 1-1, ali opet u neugodnoj situaciji. Čini se da ga je ovdje, nakon što je uputio udarac, zakačio Josip Šutalo, pa će trebati i liječničku intervenciju Dominik Vjecek. Strijelac za 1-1, što je aktualan rezultat u 56. minuti utakmice. Još jednom podsjetnik, igra se dok ne vidite da je 80. minuta, dakle ne 90. već 80. A ovdje upute pred ulazak u igru Vedadu Radonji i odmah će se obaviti ta zamjena kod Dinama. Izaći će David Čolina, a ući će od 57. minute još jedan mladi bosansko-hercegovački reprezentativac, Vedad Radonja, inače Branić. Vidjet ćemo sada hoće li zauzeti on tu poziciju beka. Zanimljivo, Tomašković je sada došao na lijevu stranu. To je reakcija na ono što se događa na desnoj strani Dinamove obrane. I da vidimo hoće li upaliti to rješenje Dinamovog trenera da novoga čuvara dobije Sipeke, strelac pogotka za Poljake. Da vidimo sada Marina. Marin u pokušaju proći 1-1. Pa Tomašković, ali okružili su ga Poljaci, nije prošao. Evo opet te kombinacije preko Vjeceka koji iznosi loptu, daje za Grihotnika. Ali ne može ni ta kombinacija baš svaki put proći. Preuzeo je konce kapetan, sada Franjić, strašna borba i prolazak Franjića. Da vidimo hoće li uputiti centaršut, ipak prizemnu loptu, pokušaj povratnog odigravanja i došla je lopta do Ernsta. Prednost je puštena, Franjić završava akciju udarcem preko gola. Evo, pljesak svakako zaslužuje Dinamov kapetan koji je prije svega osvojio loptu, tamo prošao, probio se nekako, započeo napadačku akciju, iz obrane došao i sam u konačnici završio tu akciju. Mogao je biti suđen jasno i slobodan udarac za Dinamo, s obzirom da je tamo na nekih 17 metara, vidite ovdje, srušen Ernst, ali sudac je procijenio da je izgledna situacija i dalje za Dinamo, pa umjesto slobodnog udarca, udarac kapetana Franjića koji ipak nije bio precizan. A sada gledamo onaj začetak one akcije, a u stvari je ovo ono što bi htjeli viđati češće, ovako snalažljivost i otpornost Dinamovih igrača kao što je to bilo u ovom prodoru Bartola Franjića. Tomašković glavom. Pod prekršajem je ovdje bio Marin i onda kada ga nisu uspjeli na, recimo to tako, običan način srušiti, onda je dobio po glavi, iako ovo nije također bilo u
nekim normalnim gabaritima prekršaja, već zahvat objema rukama, onda i udarac leđa. Nije bilo kartona tu, samo prekršaj za Dinamo, koji sada nastavlja napadati po lijevoj strani. Zabrinut, izgleda rukavina, možda ga sada raspoloži ova akcija, ipak ne. Hoće li proći udarac prvi? Neće, neće ni drugi. Kočar u napadu, prvi puta blokiran, pa onda Radonja. Ima li prolaza ovdje Hasića? Nema, nema ni prekršaja. A evo sad tog zabrinutog pogleda Tomislava Rukavine. Svjestan i sam da će biti velika šteta za Dinamo, naravno nenadoknadiva jer imaju još dvije utakmice, ali s obzirom na viđeno u prvome dijelu, ovo je dvoboj koji svakako ne bi bilo dobro završiti bez pobjede. Nova zamjena se spremila u sastavu za Gvembija, ući će sa brojem 16 David, to mu je prezime. A izaći će Čuban, inače napadač za sada prvi u poljskom sastavu, ali nismo ga baš zapazili, pa je to vjerojatno i razlog zbog kojeg će napustiti igru u 60. minuti utakmice. A ući će, dakle, David do sada je s izmjenama napravio dosta glavobolje Dinamu, poljski trener. Vidjet ćemo što će mu donijeti ova. Opet kratak predah za osvježenje. Po protokolu, već sredinom svakog poluvremena u ovim teškim sparnim uvjetima, prilika za osvježenje i prilika za možda neke konkretnije dogovore što i kako se ponašati na travnjaku. Vjerujem da su Dinamo spremni na sve opcije, ali da li i na završnu ofanzivu, hoće li riskirati pa baciti karte u napad zadnjih 20 minuta, kako bi anulirali ovaj pogodak koji upravo gledate, kojim se Zagvembje vratilo na 1-1, iako je bilo u apsolutno podređenom položaju u većini ove utakmice. Za sada još nakon tog pogotka, onu jednu priliku je imao Sipek, nije poslije toga prošla ta akcija, pokušaj prevencije od strane Dinama je rotacija i postavljanje Radonje na tu stranu, a Tomaškovića na lijevu. Vidite taj statistički omjer, praktički iz jedinog udarca prema golu Poljaci. Do izjednačenja Dinamo onih 15 iz prvoga dijela za sada. Naravno, dajde, nećemo reći uzalud, jer poticajni svakako jesu da se ovdje i potvrdi ta razlika u kvaliteti koju smo vidjeli u prvom dijelu, ali u nastavku baš i ne. Uspio je sada izboriti ovdje loptu taj opasni Sipek. Ostaje ona na lijevoj strani, opet Sipek, ali zaustavit će sada sve to na vrijeme Stramput. I čini se da je u zaleđu sada, odnosno da je došao iz nedozvoljene pozicije Poljak, pa će biti lopta za Dinamo i brzo su to izveli Modri, dok se ovdje teško može sada odgonetnuti, s obzirom da je bio i van kadra na trenutak Poljak, ali čini se da je zaista bila riječ o prvom zaleđu. A ovaj napad Dinama završio je ovom pokušajem centaršuta koji je otišao daleko, daleko na suprotnu stranu i završio u autu, bez da je tamo bilo ikoga od igrača u modrim dresovima. Prije izvođenja auta, ulazak će biti Baranovskoga za Zagvembje. Čekamo izlazak, čini se da će izaći onaj igrač koji je naumio izvesti aut, pa neće ni ulaziti natrag u travnjak Borkovski, inače njihov najbolji strijelac, ostao u drugome planu u ovoj utakmici.
a iskočili su neki, eto, praktički sa klupe, zlatne rezerve, prije svega Sipek, pa i onaj Vjecek koji je započeo tu akciju za izjednačenje. Opet nešto više prostora za Poljake, sada kod lopte upravo svježi Baranovski, ali srušen je bez nedozvoljene igre, odnosno zaustavljen. Vidjet ćemo spremali što jasno i trener Dinama Rukavina u samoj završnici. Rekao sam već pitanje što su se dogovorili na onom takozvanom time-outu. Hoće li napasti pod svaku cijenu ili će ipak laganijim tempom pokušati da pobjede. Jasno, sve to mogu ispraviti, ali čini se lakšom zadaćom pobjediti Zagvembije nego Eintracht i realno to ne mora nužno biti tako i na Travnjaku. Vidjet ćemo sutra, Dinamo, podsjetimo, igra u istom ovom terminu protiv Eintrachta iz Frankfurta, a onda u onoj trećoj, vrlo vjerojatno i odlučujućoj utakmici protiv Reala iz Madrida. Nova izmjena u sastavu Dinama, 65. minuta na isteku. Dino Kapitanović spreman za ulazak na Travnjak, a izaći će Ajdin Hasić, dosta aktivan u prvom, manje u drugom poluvremenu. A Kapitanović, koji zna ordinirati po toj strani, ofenzivnije i defenzivnije, u ovom slučaju vjerojatno će se očekivati ofenzivniji doprinos. Da vidimo sada može li proći Tomašković, može, je li srušen ili je samo pao. Sudac kaže da prekršaja nema. Šteta jer da je ostao na nogama, bio bi u vrlo zgodnoj poziciji da eventualno povratnom loptom uposti nekoga, po svemu sudeći Mihaljevića koji tamo vreba kazneni prostor i sada i pritišće vratara Zagvembija, ali nije to urodilo plodom. Kapetan Bartol Franjić, pa onda stoperski mu par Josip Šutalo. Vjerojatno glavne obrambene uzdanice pred novu sezonu, ali o tom potom. Imaće Dinamo dosta izazova u novoj sezoni, imaće nastup ponovno u juniorskoj ligi prvaka. Ovo im je svakako dobra priprema za izazove takvih podražaja, ali za sada se muče sa predstavnikom Poljske, koji je u nastavku utakmice uspio, eto, tim jedinim udarcem u okvir zapravo doći do povratka u rezultatski egal, iako je i tekako visio u prvih 40 minuta. Radonja mora vratiti natrag. Opet do stopera koji nisu, kažem, imali puno posla u prvom dijelu, nisu ni sudjelovali u kreaciji igre, sve je preuzimala Dinamova vezna linija, a kada stoperi vode igru, onda to znači da je suparnička momčad puno bolje posložena nego što je to bio slučaj kada su Dinamovci praktički kontinuirano boravili u zoni njihovih 40 metara, što je bio slučaj u prvom dijelu utakmice. Da vidimo može li Marin do toj lopte, i njega su sada zatvorili Poljaci. A evo njih u novom pokušaju lopte, guranja lopte iza leđa Dinamove obrane. Sreća pa je Franjić bio spreman i priseban. Gura loptu sada Kočar na desnu stranu Radonja. Radonja do Kapitanovića. To su sve igrači koji su ušli u nastavku. Kapitanović ide u sredinu pa daje kratko do Ernsta, ali griješi Ernst u predaji i ništa ni od ovog napada Dinama. Vremena je sve manje, 13 minuta, nešto manje, plus nadoknada do kraja dvoboja, pri rezultatu 1-1. Pozitivno je sada što evo ni taj strijelac i opasni Sipek sada ne uspjeva tamo napraviti višak na lijevoj strani. Da ga nećemo više spominjati i gledati u onakvim situacijama, a voljeli bismo vidjeti Marina u situacijama kao u prvome dijelu. Sada će dati u sredinu kratko za
Ernsta, pokušaj nekakvog duplog pasa koji nije završio kako bi trebao, ali Tomašković sada blokira ovu loptu, vraća je u posjed Dinama. Ali uzvraća mu sada na isti način Grihotnik. I evo prolaska za Barana. Baran ima dosta prostora, Baran će se odvažiti na udarac, ali će i požaliti jer je to bilo vrlo neuspješno. Podrška Kapitanoviću sada da izvrši pritisak na Pjatkovskoga, nije to bilo baš u startu uspješno, ali u konačnici je lopta ipak u posjedu nogometaša Dinama. Franjić. Franjić uspjeva doći do ove zone od 30 metara, pa do Kočara koji ne zadržava loptu i to nije dobro. Evo pritiska, evo ukradene lopte, Ernst odmah će pucati, ali na mjestu vratar poljskog sastava koji nije imao puno problema sa ovim udarcem Ernsta. Šteta jer kada se lopta tako oduzme u toj zoni igrališta, onda to treba svakako bolje iskoristiti. O, bez zamjerki Ernstu, osjetio je da može probati, probao i nije bilo najbolje. Čekat će novu priliku, ali evo nove prilike za Poljake, evo nezgodne lopte, ali sreća za Dinamo, sada bio je Radonja tamo odmah uz Vjeceka i nije to završilo potpunim preokretom, iako je bilo nezgodno. Izvina igrača Zaglembije. Još jedna promjena je to u Zaglembiju, gledamo ponovno taj udarac Ernsta. Arkadijuš Baran koji je netom ranije pucao on sa 30 metara, onaj prizemni udarac koji je otišao daleko od gola, sada će napustiti travnjak, Kučić će umjesto njega u posljednjih 10 minuta sa brojem 18 Julijan, jedan od dvojice igrača uz Davida koji nisu bili u startu najavljeni za ovaj turnir, ali znate i sami kako u posljednji trenutak može doći do promjena, široki su kadrovi u ovim omladinskim kategorijama. U Dinamovoj gledamo dosta toga na što Dinamo misli kani računati u juniorskoj sezoni. Neki od ovih igrača kucaju na vrata druge momče Dinama. Recimo Kapitanović je već bio priključen kadru. Kapitanović koji je netom ranije sada ušao u igru. Govorio sam i o potencijalu Marina. On je danas postigao taj pogodak. Jasno, ne mogu ni ti momci biti u kontinuitetu na visokoj razini, pogotovo s obzirom na godine. Ali ovaj turnir bit će im dobra prilika za dokazivanje. Imaju još vremena, imaju i u ovoj utakmici, ali svakako bi im bilo lakše i u nastavku turnira, premda rezultat nije baš imperativ, ali kažem, prije svega je dobro pobijediti utakmice u kojima si veći dio dvoboja bolji. Dinamo je zaista bio bolji u prvom dijelu, u drugom baš i ne, ali taj prvi dio je bio osjetno na strani Dinama. Pa će moći žaliti ukoliko ne pobjedi, to je sasvim jasno. Ima još vremena, 8 minuta do isteka regularnih, onih, naravno, osnovnih, neregularnih minuta. Onda će biti još i nešto nadoknade. Za sada je bitno da Zagvembije više ne prijeti Dinamu, ali ne prijeti ni Dinamo njihovim vratima kao što je prijetio u prvoj fazi ove utakmice. Nesprema, koliko vidimo odavdje, još ništa s klupe Rukavina u samoj završnici. Nema doduše puno više ni opcija. Još Jelenić je na klupi ostao. A on nije primarno napadač, pa onda u tom pogledu za Dinamo nema velike koristi. Prekršaj je ovdje bio kapetana Franjića. Deset puta prekršaj su načinili igrači Dinama, 11 igrači Zagvembija. Na vrijeme ipak ispucava loptu vratar Dinama, sada nije dopustio se dovesti u paničnu situaciju, pa Tomašković
Opet Tomašković izlazi, može li sada Dinamo završiti ovu akciju ozbiljnim napadom, a ako dođe do lopte, a došao je, ali je završio i na travnjaku, čini mi se. Kočar, bar će biti prekršaj za Dinamo, bit će javna opomena za Poljaka. Nažalost, morat će doći i do liječničke intervencije, bar tako sugerira prema klupi Filip Mihaljević. 75. minuta je počela i ovo će oduzeti nešto vremena. Da vidimo sada tu situaciju. Zakašnjeli start. I nezgodan udarac po nozi Dinamovom veznjaku koji se pridiže sada ipak i moći će nastaviti s igrom. To je ono najvažnije u ovome trenutku. A važno je i popratiti ovaj slobodan udarac, premda mi se čini da je na prilično velikoj udaljenosti, pa neće ići na udarac, naravno, ni na neke ubačaje, već će, vjerujem, brzo nastaviti akciju Dinamovci, tako je, Ernst. Ali gubi loptu, ima li prostora za kontru za Gvembija, Ernst ovdje pokušava ispraviti vlastitu pogrešku i uspio je. Nije uspio do duše zadržati loptu, ali ako ništa drugo, nije se otvorio prostor za brzu tranziciju za Gvembija. Morat će vratiti loptu natrag na mjesto prekršaja Dinamovci. Franjić i Stramput pokreću novu akciju, međutim mora se vratiti lopta unatrag do Šutala, pa na stranu do Radonje, kratko Kočar. Ide lopta na stranu, ali evo pogriješio je Branić Poljaka, evo prilike za Marina, pobjeći će mu lopta ili neće, hoće, ipak je van igrališta je bila, nastavlja se akcija, ali ju je prekinuo pomoćni sudac tamo podignutom zastavicom, kaže da je Marinu pobjegla ta lopta, šteta jer pogriješio je poreba u toj situaciji i da je bio malo bliže Marin, bila bi to vrlo, vrlo opasna situacija i velika prilika za Dinamo da ipak dođe do pobjede u ovoj utakmici. Pobjede koja se činila vrlo bliskom i izvjesnom nakon prvih 40 minuta, moramo to još jednom ponoviti. Dinamo je propustio nekoliko sjajnih prilika, vodio samo 1-0, a taj samo je dobio svoj smisao kada je poljska momčad u 52. izjednačila iz prve ozbiljnije akcije na 1-1. Novog njihovog napada, lopta je kod Baranovskog, Baranovski zapeo u gužvi Dinamovih igrača, sada Kočar iznosi loptu, ali ne prema napred, nego ipak unatrag. Franjić, Šutalo, Radonja, ide duga lopta prema Kapitanoviću, ali na mjestu ipak sa te lijeve strane Pijatkovski, u autu je lopta, nastavit će se ipak napad Dinama, 3 minute do isteka 80. Kočar i Radonja kombiniraju, Radonja pod prekršajem. Poljaci čini se zadovoljni s ovih 1-1, svjesni kapaciteta koji su sada ograničeni na čekanje pogreške Dinama, eventualne i nove kontre u samoj završnici, a Dinamo će napasti sada u završnim minutama u nadi da može ipak do bodova koji će mu obećavati bolje perspektive u završnici, odnosno u nastavku ovoga turnira. Podsjetimo ili ispratimo prvo ovu akciju. Ernst na rubu 16, u sendviću dvojice igrača, ništa sporno ne vidi sudac Čuljak. Nastavit će se ova kontra za Gvembija, neće ni tu biti prekršaja. Marin, može li proći? Ne. I evo opasnosti, dvojica su igrača na suprotnoj strani, kod lopte Julijan je pokušao sam proći i nije to bila dobra odluka, srećom po Dinamo. Tako da će Tomašković sada iznijeti tu loptu. Ernst. Naime, pojasnimo samo dakle da nema onih polufinalnih utakmica, naime prve momčadi, odnosno pobjednici skupina A i B idu direktno u finalni dvoboj. Ovdje vidimo kako je lopta pobjegla Tomaškoviću, ali kako je dobio i nezgodan udarac. Malo i prljava igra ovdje
poljskog igrača, nije to vidio sudac. Da vidimo sada akciju Dinama, Mihaljević, Marin je u 16-tercu, ipak samo udarac iz kuta, ali i to je nešto kada govorimo o ulasku u posljednju minutu osnovnog dijela, u 80. minutu. 13. udarac iz kuta za Dinamo, nije onaj treći bio sretan, hoće li 13. biti nesretan za Gvembije? Zazovimo malo sada i sreće za Dinamo u samoj završnici, da vidimo ubačaj Ernsta, samo na prvu vratnicu izbio je odmah David. Radonja će izvesti tamo taj aut. I tu je bilo povlačenje, a čude se Poljaci, ali bit će prilika za Dinamo iz prekida sada za novi centaršut, za novi ubačaj. Ponovit ću još jednom, u dosadašnjem tijeku dvoboja Dinamo nije na najbolji način koristio ovakve prekide igre, ni taj velik broj udaraca iz kuta, ni ovakve slične situacije, ali prekid uvijek može izroditi opasnost. Izvešće ga sada Slovenac Kočar. Gotovo svi igrači tamo u kaznenom prostoru, ali opet nije to na pravi način izvedeno i bit će od svega samo aut za Dinamo. Istječe i 80. minuta. Ponoviću, nema ovdje četvrtog sudca s onim malim semaforom da bi znali koliko će se igrati još nadoknade vremena. Daleko ubačaj iz auta, pa onda lopta odbijena na 30 metara do Tomaškovića. Evo Ernsta, dvojica su ispred njega, neće to tek tako proći, ali Marin je sam na strani, šteta da ta lopta nije bila jača, Marin je dugo, dugo čekao to, ali nije se uspio na vrijeme izvući Ernst i samo aut za Dinamo. Stranput, ići će prebaciti tu loptu na suprotnu stranu, tamo je Radonja, dobro primanje, Radonja u prostor prema Mihaljeviću, može li od te lopte Mihaljević, remplanje i gol aut. Nije prošlo i sada je zaista malo vremena ostalo. Nećemo još zaključiti ovu priču, ali po svemu sudeći Dinamo neće doći do pobjede na otvaranju 16. izdanja memorijala Mladena Ramljaka. Kažem, u većini slučajeva jesu pobjeđivali, u većini slučajeva su bili i u finalu, 12 puta osvajali ovaj turnir. Sada će im put biti kudikamo teži. Ne možemo utvrditi da je Zagvebije nominalno najslabije, odnosno nominalno čak i možemo, ne možemo utvrditi da je definitivno najslabija momčad ove skupine, ali Dinamo je zaista dominirao u prvom dijelu ove utakmice i pokazao da može nadjačati ovu momčad. Sada će to morati činiti protiv Feyenoorda, odnosno protiv, ispričavam se, Eintrachta i Reala sutra s Eintrachtom, a onda u subotu sa madridskim Realom. S jednim bodom ostati će modri po svemu sudeći, dakle nakon prvoga kola. I vidjet ćemo hoće li im ta dva boda zafaliti u konačnici u namjeri da se opet plasiraju u finale turnira Mladen Ramljak. Prekršaj ovdje, možda i karton, čini se, za Poljaka Vjeceka, kojemu je bilo ipak prvo na umu zaustaviti jedan od posljednjih, možda i posljednji napad Dinama, s obzirom da je već 83. minuta počela. Još jednom nisu prošli Dinamovci, praktički bez one prave prijetnje u nastavku ove utakmice, i to je ono što daje za pravo Poljacima da zgrabe ovaj bod. Oni su svoj posao odradili u nastavku dobro, onako čekali, bili bolji i brži na lopti nego što to bilo u prvom dijelu. Pravi blok u odnosu na onaj iz prvog dijela i ta jedna brza akcija koja im je donijela izjednačenje i, kažem, vrlo izgledno i bod na otvaranju ovoga turnira. Imaće i oni vremena za još jedan napad, povući će ga Julijan, ali zaustavit će ga Tomašković. Imali vremena za možda i posljednji nalet Dinama. Ernst prema Marinu, koji je zaustavljen prekršajem, i to će biti sada znak da se svi igrači Dinama presele pred kazneni prostor ili neće ići na tu dugu dijagonalu, već će nastaviti akciju ovako. To su odlučili Dinamovci, ništa na preskokce, sve korak po korak, mada vremena nema. Čekat će se sada ili ubačaj sa te suprotne desne strane, neće moći pronaći prostora. Radonja morat će vratiti natrag, pa Ernst ići će na Marina na najbolje rješenje i stići će to Marin. Evo prilike za Dinamo. Marin, povratna lopta, šansa, nema gola. Nema gola, samo korner. Ipak su uspjeli izraditi
priliku, Dinamovci u samoj završnici, nije bilo ovdje zaleđa Marina, Kapitanović je pristizao iz drugoga plana, vidjet ćemo sada kako je zahvatio tu loptu, omeo ga je poljski branić, odnosno Macijevski, ide udarac iz kuta, sada skok, gužva od svega, ipak još jedan korner, sudac će dozvoliti, vjerujem da se izvede i taj udarac iz kuta, mada su već prošle 4 minute, naravno bilo je tu i nekoliko zamjena, pa nije isključeno da je odlučio produžiti 5, kažem, taj podatak nemamo, ali imamo i dalje u prilici, novi ubačaj iz kuta, lopta na Mihaljevića, bio je sam Mihaljević, nije sjela lopta, i to je to za ovaj današnji ogled. Dinamo 1, Zagreb je 1, konačan rezultat ovog dvoboja, reklamni blok, pa ćemo sumirati sve ono što smo vidjeli u proteklih 84 minute. Sutra u petak, u popodnevnom terminu, prvo će igrati Real i Zagreb, a mi vas pozivamo da i dalje budete uz Dinamo od 18 sati 15 minuta, protivnik će biti njemački Eintracht. Još jednom ponavljamo i poziv za sve koji kupe ulaznicu, besplatno vam nudimo i gledanje prvenstvene utakmice na glavnom stadionu na istočnoj tribini od 20 sati Dinamo Slaven Belupov. Hvala vam na posjetu, vidimo se idućih dana, hvala vam i doviđenju. Nogometaši Dinama nisu izgubili utakmicu, ali su propustili odličnu priliku da pobjedom otvore turnir Mladena Ramljaka. 1-1 protiv Zagvembija iz Lubina. Statistika koju možete vidjeti na vašim ekranima sugerira zašto Dinamo treba žaliti za pobjedom. Apsolutno su bili dominantni, premda je većina ovoga stečena u prvom dijelu utakmice kada je Dinamo prijetio od prve minute, kada je poveo 1-0, 21. je bila u pitanju minuta i pogodak Antonija Marina, sve u tim trenucima išlo u smjeru u kojem je Dinamo želio, propustili su još nekoliko odličnih prigoda koje ćete vidjeti i sada u ovim završnim kadrovima, vidite i taj pogodak Marina i činilo se kapitalan za otvaranje brave na poljskim vratima. Međutim, nije išlo do kraja poluvremena, najbliže je bio još Jularđija koji je pogodio vratnicu, a onda u nastavku praktički Nišćega kazna, jedna jedina prava akcija Poljaka koja je imala glavu i rep, zavukao se iza leđa Dinamove obrane, Jakub Sipek izašao sam pred vratara i pogodio za 1-1. Dinamo nije bio na istoj razini i u nastavku utakmice kao što je to bio slučaj u prvom poluvremenu i rezultat toga je mirovanje mreža do samoga kraja, praktički bez prave prilike za izjednačenje do same završnice kada je Kapitanović imao jednu prigodu koju nije iskoristio. Ostalo je dakle 1-1 i Dinamo će imati znatno teži posao sada u nastavku turnira. Morat će, ukoliko želi, do prvog ili drugog mjesta, dakle finala, ili u slučaju drugog mjesta borbe za treću poziciju, izvlačiti bodove protiv momčadi Reala i Eintrachta. Sutra, dakle, od 18.15 Dinamo Eintracht, prije toga također u našem prijenosu utakmica Reala i Zagvembija. Toliko za ovo poslijepodne sa stadiona Hitrec Kacijan. Srdačan pozdrav!